Gledajte, bilo bi puno bolje, a ne fora, da se on ponaša kao predsjednik, a ne kao politički divljak, prostak koji je izvrijeđao cijelu političku scenu, koji je HDZ proglašavao nacističkom strankom, koji je vaše kolege tu iz druge televizije nazivao jutelom, koji je vašim kolegama iz dnevnih novina zabranjuje da dolaze na pres konferencije, čovjek koji nema nikakvog kontakta, koji nešto glumi da ima neki stav, u Washingtonu je šutio. Tišao je u Washington i šutio. Takav stav, čemu? Dakle, nije to bacanje rukavice, to vam je odgovorno institucionalno ponašanje protiv neozbiljnog, neodgovornog, površnog, nepotrebnog, irelevantnog komuniciranja hrvatskoj javnosti o važnim političkim temama. Kao što nije bilo dramatične osude njegovog kršenja ustava za razliku, čak i lijevi ustavno-pravni stručnjaci su to govorili, i to se ignoriralo. Dakle, u našem javnom komunikacijskom prostoru, da misle je uslijedila unisona, jedinstvena osuda tako kršenja ustava, upletanja od parlamentarne izbore, onoga koji to ne smije napraviti, slijedilo je pumpanje lažne histerije. Dakle, u Hrvatskoj, danas ovako kako je, s najvećom zaposlenošću nikad, sa nezaposlenošću oko 85.000 ljudi, sa BDP-om od 3,5%, sa registratorima postignuća koji su zovu Schengen, Euroevropski stabilizacijski mehanizam, sutra OECD, Pelješki most, druga cijev tunela, Učka autocesta do Siska, koridor 5C, 7,7 milijardi eura građanih i gospodarstvim krizama, prošlo kroz energetsku krizu, a niko nije platio veću struju i plin. To je hrvatska realnost. U takvoj hrvatskoj realnosti se stvori histerija koju dominantno generira kršitelj Ustava, koji onda mediji prate i koji na jedan put izlazi 62,5% ljudi na izbore, što je meni drago, ja sam pobijedio u prvoj izbornoj jedinici, izašlo 70% birača, što se nikad nije dogodilo, da bi onda ta ista Hrvatska, 5 tjedana kasnije, kad je zašutio kršitelj Ustava koji ne zanima europske izbori i europske teme, jer smo vjerojatno njegovom osobnom lemozinom izgradili Pelješki most, njegovom lemozinom smo izgradili koridor 5C u Baranji i njegovom lemozinom smo izgradili drugu cijev tunela Učka. Zato Europa u njegovim očima nije bitna. Šta će nam Europska unija? To je poruka. Kad nema histerije, onda taj isti politički narod ignorira europske izbore i izađe 21%. Šta je poruka toga? Ovih 62,5% su bili lažno, histerično napumpani, paralelno sa onim ekstremnim divljaštvom koje su nam takozvana oporba došli prodavati pod Banske dvore i zagovarali da se prokletu bandu izbaci kroz prozor iz Banskih dvora. To je bila retorika ljudi koje SDP kasnije kao sitneš političku koja ne bi Sabora vidjela nikad, stavio na svoje liste. I u tim okolnostima izađe 62,5%. 5 tjedana kasnije isti narod, važna tema, 21,5%. Što je poruka? Znači, ta histerija je bila laž, prevara, sramota. Sa logikom anything but Chardonnay, sve samo ne HDZ koji je Milanović promovirao u medijskom prostoru. Ja se nadam da je hrvatski narod politički pametan i da se neće ponovo zabuniti. Dakle, ona prevara koju smo organizirali da je normalno, bila prevara. Mi smo 5 godina gledali nenormalno. Ja ne znam kome još to nije jasno. Moraš biti stvarno politički slijep ili toliko ogrezao u mržnju protiv HDZ-a i naših partnera i vlade, pa da vjeruješ nekome ko za ustavne suce, to je bila naša inicijalna tema, tvrdi da su stajske muhe i isluženi kuhinski elementi. Znači, moraš biti stvarno dvojben u informiranosti, političkoj procjeni i želim da daš vlast tako nekako. Ne znam zašto. Ko bi to učinio pri zdravoj pameti?